E sad, zašto mi ne pada na pamet da dam ostavku, odnosno zašto je to i Grbin prije 5 minuta rekao da nisam valjda ludo to napravio? Zato jer bi time predao vlast Jandrokoviću. Sad baš ne mislim da je Jandroković gangster, jer nije za razliku od ovih, ipak nije. Međutim, to predajem HDZ-u. Šta je sljedeće? Ko jamči? Ajde, čak i ta činjenica da predajem, dakle, zločinačkoj, kriminalnoj, presuđenoj organizaciji potpunu kontrolu, na minutu, ne na 20 dana, na minutu, nad vojskom i tajnim službama, vidjeli smo kako to funkcionira, kako rade Šeparović, Šeks i Plenković. Ko garantira da Jandroković neće da to ostane? Istog trenutka. Jer postajući VD predsjednika Republike, on, to su danas ovi glupani rekli, ne znam jesu to primijetili, ne može biti na listi. Jandroković nije budala. Dakle, Jandroković će puno radije biti na listi, nego da bude pro forma predsjednik Republike, jer sam ja dao ostavku. Ko postaje predsjednik Republike? Ulazimo u krizu koju su ovi gangsteri zamislili ili im je sve jedno. Hoće možda Reiner biti? Ko će odlučiti je li to Reiner ili je to Davorko Vidović ili je to Furio Radin? Ustav o tome ništa ne govori. Znate, svi pravni dokumenti, svi sukcesijski redovi, ko dolazi nakon koga imaju nekakvu svoju periodičku točku nakon koje je odgovor pa više niko. Dakle, ova ekipa iz takozvanog Ustavnog suda to svjesno radi i zemlju gura u krizu. Moja kandidatura je jedna rutinska stvar o kojoj ljudi tek trebaju odlučiti. Ko zna, možda me prezru, možda me ne odriješe, možda mi ne daju glasove. Prijetnja meni je bez veze. Dakle, ti tipovi su za mene stajske muhe. Međutim, prijetnja političkim organizacijama, talačka kriza, iznuda, ne ucjena, nego iznuda, da će ukoliko budu učinili nešto što će HDZ-ova banda iza zatvorenih vrata ocijeniti kao nepristojno, izgubiti pravo natjecanja na izborima je puč. I s tom gangsterskom družinom ćemo se nakon izbora obračunati. Bez brige, nema pucnjave, nema zatvaranja, nema batinjanja. Ali nakon ovog slijedi Treća republika. Treća republika, gotovo je. Dakle, pozivam Hrvatsku.